I evo, poštovani gledalci, kako smo najavili, vaš i naš gost u političkom magazinu Fokus, gospodin Ljubo Bešlić, gradonačelnik Mostara. Hvala za vaše vrijeme i dolazak u emisiju. Hvala vama na pozivu vašem i uistinu mi je bilo zadovoljstvo kad ste me pozvali da budem vaš gost. Gospodine Bešliću, izbor gradonačelnika doživljen je, moglo bi se reći, prije i više kao kraj agonije grada, kao neko nužno zlo koje prekida propadanje Mostara, nego prilika za neko veliko slavlje, velika čestitanja. Ipak ja vam ovdje u Fokusu čestitam na izboru. Hvala lijepo na vašim čestitkama. Ja uistinu ne vidim neko slavlje jer jednostavno mislim da način i vrijeme jednostavno ne daju dovoljno prostora da se čovjek veseli, pošto smo nagomilali strahovito mnogo problema koje smo imali, a koji su sada možda i kulminirali i mislim da ono što sam u svom uvodnom obraćanju i rekao da smo mi došli 2 godine unatrag. Mi smo određene iskorake napravili. Napravili smo jednu dobru atmosferu u gradu. Pokrenuli smo bili grad 2008. godine da bi 2009. napravili totalnu blokadu i ta blokada normalno rezultirala je nizom nezadovoljstava od svih korisnika proračuna i evo sad smo na kraju godine kada ja sam morao nametnuti proračun, a to nije dobro jer ja mislim da stanje u gradu... Je li vijest da je gradonačelnik već nametnuo? Jeste, vijest je da je gradonačelnik nametnuo proračun. Budžet, odnosno proračun. Da. Evo, znači, javnost je, rekao bih, prepoznala nevjerovatnu lakoću izbora u 18. krugu izjašnjavanja tokom zadnjih 440 dana koliko smo čekali gradonačelnika, odnosno 14,5 mjeseci od lokalnih izbora. Šta je po vama na kraju prevagnulo pa ste dobili 17 glasova? Jer se dogodio neki dil između... Pa gledajte, ja mislim da svakome... Trgovina, naravno. Ne, ja moram to odlično demantirati. Ja moram reći da prije svega po onim pravilima koja su tumačena od strane visokog predstavnika da treba 18, da niko nije dobio ni u 18. pokušaju. Međutim, moramo biti svjedoci da u zadnjem rečeno, bez obzira koliko bude glasova, bit će izabran gradonačelnik i ja mislim da otprilike stanje u gradskom vijeću, da ja imam više ljudi koji vjeruju u izbor Ljube Bešlića, jer iz razloga rekao bi što oni znaju kakav je Ljubo Bešlić, kako je funkcionirala gradska administracija, odnosno rad gradske uprave i koji su iskoraci i pomaci napravljeni. Ja mislim da sam došao na mjesto gradonačelnika u jednom vrlo teškom trenutku prije 5 godina, a evo sad, nažalost, taj težak trenutak se ponovo ponavlja. Ja. Ipak, kad se gleda sinoćnja sjednica gradskog vijeća i lakoća s kojom je, recimo, Murat Šorić uz podršku i glasova HDZ-a dobio mjesto gradskog vijeća, ja ponovo želim da pitam da li se dogodila neka pomirba, neka tajna nagodba iza zavjese, kako to obično bude, ili je to možda neočekivano između, prije svega mislim na SDA i HDZ? Pa prije svega nikad kada se pogodba nije dogodila. Osobno mislim da Murat Šorić je najbolje rješenje za vođenje gradskog vijeća i mislite da su vijećnici to prepoznali pa je to bio motiv? Pa mislim da je to, jer pazite, u principu kad je izabran Ljubo Bešlić, ljudi misle da relativno smo korektno funkcionirali, da će to tako i biti i da je to temeljni razlog i ja vjerujem da ovdje nema ni pobjeđeni ni poraženi. Ja mislim da definitivno ovaj grad mora da radi na principu da gradimo bolji, prosperitetniji grad Mostar i to mora biti geslo. Ja sam pozvao sve vijećnike da se uključe u tome jer izbor Ljube Bešlića na ovakav način nema više nikakvih koalicija. Svi vijećnici su pozvani za suradnju i ja vjerujem da će to dati jednu dodatnu kvalitetu u radu gradskog vijeća i grada Mostara. Ipak, nakon ovog poprilično mučnog perioda mostarske krize vlasti, možda ćete se složiti sa mnom, kada je izgubljeno, kako ste i sami rekli, nenadoknadivo vrijeme. Dakle, mi smo se vratili 2 godine nazad, kako ste sami to nekako izračunali. Pa startna pozicija je od te prije 2 godine, dokle ćemo stići, kako? Dakle, a Mostar je međuvremenu pao na samo dno konkurentnosti među gradovima u Evropi. Kako se, osjećate li se kao gradonačelnik u punom kapacitetu? Dakle, možete li iz ugla tog izbora koji je dobio, kojim ste došli na čelo grada ponovo, sa samo 17 glasova. Dakle, kako će se delikatne stvari dogovarati u gradskom vijeću, s kim, na koga računate, kako odobrovoljiti, kako to gradsko vijeće pokrenuti da radi u interesu grada, a ne u interesu samo svojih stranaka. Imajući na umu to, moram reći, vijećnici služe građanima. Međutim, kako je praksa pokazala u ovih 14 mjeseci,
Boga mi su više služili strankama, a nisu mislili na građane. Ovo je moje zapažanje, naravno. Dobro, to je vaš komentar. Ja ću prije svega reći da se osjećam kao gradonačelnik u punom kapacitetu i vjerujem da će upravo ovo što sam pozvao sve vijećnike, gledajući ono što radimo i kroz rasprave da su svi jednako važni, dati jednu određenu kvalitetu. Ja vjerujem da će ovo vijeće, koje je po meni vrlo stručno i obrazovano, iznaći mogućnosti, izići se iznad nekih uskostranačkih interesa, ne mislim uvijek, ali u većini slučajeva ono što je dobro za grad Mostar i vjerujem da ćemo mi raditi u punom kapacitetu mnogo bolje nego što smo možda i radili. Ja sam optimista iz nekoliko razloga, pa prije svega promatrate rasprave i na jučerašnjoj sjednici i na prijašnjim nekim sjednicama gdje vijećnici uistinu govore ono kako su oni ispred građana, a to će svojim dijelom moći i pokazati kroz rad u gradskom vijeću i da mi jednostavno napravimo nešto dobro za ovaj grad. Dakle, mogu li se u relativno kratkom roku, dakle, mi smo stješnjeni između 1.000.001 obaveze, između nedostatka oskudice novca, svi traže, svi kucaju na vaša vrata i tako dalje. Dakle, može li se u relativno kratkom roku riješiti barem neki od najurgentnijih problema Mostara? Hoće li jedan od vaših prvih poteza biti, recimo, odavno obećano, a nikad izvršeno smanjenje gradske administracije? Može li se uštediti? Na čemu se može uštediti, imajući na umu da u kasi je za četvrtinu, kako kaže Dita Audit, manje novca, priliva novca nego što se očekivalo, planiralo i što je bilo? Pa evo, ja sam jučer u govoru na sjednici gradskog vijeća rekao nekoliko stvari. Mi prije svega kao grad stekli smo uvjete da provedemo sada potpunu reorganizaciju grada Mostara. A kad to kažem, onda ću reći sljedeću stvar. Vi znate da sukladno zakonu da za smanjenje administracije morate postići sporazum sa sindikatom. U sporazumu koji je davno postignut sa sindikatom, jedna od obveza grada je bila da se onima koji traže alternativno radno mjesto može ponuditi. Mi smo sada u prilici, jer smo krenuli ka realizaciji određenih projekata sa Svjetskom bankom, u stanju da ponudimo neko alternativno mjesto. To neće biti mjesto kako oni žele, nego jednostavno da smo ispunili obavezu prema sindikatu ili će dobiti zakonsku otpremninu. Znači, u ponedjeljak očekujem da će biti ponovno raspisan natječaj za namještenike u gradskoj administraciji i rekao sam vrlo jasno da će taj proces biti završen najdalje za 3 mjeseca. Ovdje ne govorimo o novom primanju zaposlenika, nego o onim ljudima koji će ostati prekomponiranju sadašnjeg stanja i koji će ostati na poslu za ta 3 mjeseca. Dobit će rješenje, oni koji ne dobiju rješenje, oni su Možemo govoriti o nekom broju? Pa govori se negdje oko 100 i 2-3 čovjeka, s tim da sigurno da ćemo poslati u mirovinu koji ima ikakve uvjete za mirovinu, jer to će isto biti, ne znam koliko je tih ljudi, ali u svakom slučaju da taj prvi potez mora biti to. Isto tako, pored tog poteza, idemo, rekao sam već najavio, na jednu veoma nepopularnu mjeru, a to je svakako smanjenje plaća. Plaće u gradskoj administraciji, svi će reći sada, nisu povećane u zadnjih 7 godina i to je istina. Međutim, mi smo prisiljeni zbog stanja. Neki će reći u odnosu na okruženje bile su pristojne, ajmo reći. Pa nisu u gradskoj administraciji, moram reći. Ja znam da građani misle da gradonačelnik ima sigurno 45.000 maraka. Ja moram reći da sam gradonačelnik. Koliko ima gradonačelnik? Gradonačelnik koji ima, slobodno ja ću otvoreno reći, možemo sve reći. Znači, gradonačelnik ima plaću 1.800 maraka i ona je najniža plaća od svih gradonačelnika i načelnika općina u Bosni i Hercegovini. Idemo u smanjenje, ali mi smo svjesni situacije da moramo napraviti preduvjete da bi se to moglo vratiti u one okvire u koje očekuju svi uposlenici gradske administracije. Jednostavno, kad nemate novca, možete podijeliti onoliko koliko imate i ne možemo praviti gubitak. Kriza je, a ona se odnosi i na gradsku administraciju i grad. Dakle, sve ovo o čemu govorite morat ćete uraditi u jednom suglasju, u jednom dogovoru sa partnerskom strankom SDA. Kad kažem partnerskom, objektivno su namještenici, dakle državni službenici, proistekli iz ove dvije stranke najvećim dijelom. Dakle, kakvi su vaši odnosi sad sa strankom Demokratske akcije, posebno nakon izbora
Pa ja moram reći da moji odnosi sa svim strankama koje participiraju u gradskom vijeću su korektni. Ja nisam nikada imao ni nekakve neprijatnosti posebne. One su na razini dijaloga i sigurno da ti odnosi s moje strane se nisu mijenjali. Da li se s njihove, ja ne mogu to reći, što će one reći. Govori se da ste u bliskim odnosima sa gospodinom Zijadom Hadžiomirovićem, predsjednikom gradskog odbora SDA. On je poprilično ljutito rekao u zadnjem intervjuu u jednom dnevnom listu, da mu ne pominjem ime, rekao je Hrvati ne mogu da podnesu da Bošnjak treba da bude gradonačelnik, treba se dogoditi neka metamorfoza tih ljudi koji vode politiku u ime Hrvata. Je li to malo bilo ovako preoštro? Pa ja mislim da je to kako bilo... komunicirate sa njim? Pa komuniciram sa svakim na jedan prirodan i normalan način, jer jednostavno ako želite nešto riješiti, morate otvoriti uvijek dijalog. Ja sam čovjek dijaloga i sa svakim želim razgovarati i dogovarati. Što se tiče gospodina Zijada Hadžiomirovića, ja isto sa njim razgovaram o svemu. Pazite, morate znati da on je predsjednik gradskog odbora i mora sigurno davati malo teže izjave, jer mi smo u izbornoj godini, rekao bi, za opće izbore i to je već sastavni dio izborne kampanje svake političke stranke. Ja na svu sreću nisam predsjednik stranke, pa ne moram davati tako teške izjave. Ipak sješćete sa SDA ako već niste sjeli prilikom vašeg... Rekao sam vam, sješćemo sa svim političkim strankama. Ja osobno ću sješći. Šta očekujete, evo recimo, od stranke koja ima 12 mandata, uključujući još i 2 iz stranke za BiH koji su tu negdje na stolu zajedno? Dakle, to je 14 glasova. Dakle, šta je tu vaš pristup? Kako ćete pozvati ljude da radite zajedno? Imajući na umu da će biti objektivno ljutnje, da su pristalice SDA poražene, da se krivci vide kod nekih drugih stranaka, samo ne u toj stranci, što je ovako za ozbiljne posmatrače pomalo smiješno ne vidjeti u svojoj avliji probleme, ali to je već problem te stranke. A ja se ne bih osvrtao na probleme pojedinih stranaka, svaki nek rješava svoje probleme, ali ono što definitivno želim biti korektan, želim raditi za dobrobit ovog grada i ono što građani očekuju. Ja vjerujem da i ovo moje zadnje obraćanje je naišlo na dobar odjek kod svih vijećnika i da će to izazvati ujedno jednu pozornost i jednu odgovornost, a mislim da sve ono što budem predlagao da će ići i sa velikom raspravom, jer zašto to, kako to i tako dalje, ali moramo imati na umu jedan cilj. Jedan cilj je bolji, jedinstveniji Mostar, grad koji ima prosperitet. Mi ne želimo da budemo među 3, 4 ili 5 gradova koji su za strane potencijalne ulagače neprihvatljivi i tako dalje. Mi moramo napraviti jedan ambijent. Ako ovo vijeće ne uspije napraviti ambijent, mi ništa ne možemo napraviti. Ako ne želimo sami sebi, svojoj djeci i pokoljenjima koja dolaze dobro. Ja ih pozivam i ovom prilikom da dobro razmisle što čine, jer jednostavno sve se samo u neke uske, nekakve politikanske odnose, to nije dobro. Ja ih pozivam da racionalno razmišljaju i da donose odluke one koje su u interesu grada, a ne u interesu pojedinih stranaka. Vratit ćemo se o vašim prioritetima, o tome šta očekujete od Svjetske banke, imajući na umu da je Svjetska banka poručila da ne može u nedogled čekati Mostar. Ali bih volio prije toga da vas pitam, da završimo ovaj politički krug priče oko izbora gradonačelnika. Na stolu je gradski statut. Dakle, on je samo korigovan u smislu da je moguće, eto i sa tankom većinom prisutnih dobiti gradonačelnika. Statut kao dokument ostaje. Hoćete li vi provoditi statut imajući na umu da stranka iz koje dolazite, pa i SDA na neki drugi način, baš i nisu sklone takvom dokumentu? Ja odgovorno tvrdim da provodim statut i da ću provoditi statut, ali ono što odgovorno isto tako tvrdim da je OHR, ali rekao bi isto tako i SDA, možda da je sa sadašnjeg promišljanja da bi i oni htjeli da se promijeni statut, jer izbor direktnih gradonačelnika daje jednu direktnu snagu i agoniju u gradskom vijeću uništava. Mi moramo biti svjedoci i reći vrlo jasno, ovakav način izbora, mi smo se vratili, rekao sam, najmanje 2 godine unatrag, a onda morate znati da li nam to treba ili ne treba kao gradu. Ono kad građani odluče, vi ste izabrani ili niste izabrani, možete se ljutiti samo na sebe, ni nekoga drugoga, ne možete tu ljutnju prenijeti na gradsko vijeće i normalna atmosfera, normalan rad bi bio sasvim normalan i principijelan, bez obzira ko bio, i onda ne bi bilo ni politikanstva, ni između stranaka određenih pregovora, ucjena i tako dalje.
i na taj način bila bi jedna harmonizirana situacija. Pa to imamo u cijeloj Bosni i Hercegovini. Mislim da ako želimo da se izignemo iz nekih stvari koje nam mogu biti kočnica, onda mi moramo skinuti te blokade. Ja mislim da sada vjerujem da će i SDA i druge stranke malo drugačije razmišljati posle ovih izbora, jer vrlo brzo će proći 3 godine. Nepune su 3 godine do izbora i na taj način možda mi dobijemo trenutak da u gradskom vijeću promijenimo taj statut i da se dogovorimo oko toga. Sigurno da će to biti jedna od stvari u narednom periodu. To nije prioritetno jer sad su izbori završeni, ali sigurno da će se otvoriti ta priča za naredni period. Ali ipak ja sam među onima koji brane statut. Mislim da on daje ravnopravnost. Na koncu pokazalo se da je bilo vrlo lako da gradonačelnik bude iz reda Bošnjaka. Bilo je također vrlo objektivno da gradonačelnik bude iz reda Hrvata. Pa prije 4 godine taj isti statut je bio na stolu. Vi ste prije 4 godine izabrani, ali tad je bila ljubav, ovako bila je međustranačka koalicija SDA, HDZ, mislim na političku ljubav. Jasno, ali ja moram vrlo jasno reći. Nije bio problem izabrati po tom statutu, nije bio problem izabrati gradonačelnika. Nije ni sad da nisu dvije stranke u svađi. Da, uvijek zaboravljate jednu stvar. Ja sam čovjek iz hrvatskog naroda i morate znati da Mostar i Travnik su bili u istoj poziciji. Travnik je riješen na jedan način, kao i svi drugi gradovi. Zašto nije Mostar? To je pitanje. To je principijalno pitanje jednog naroda i njegove ravnopravnosti. Nema Travnik statut. Travnik je morao da ima isti statut kao grad Mostar. Da se vratimo, i ta županija i ova županija i dvije općine, i Mostar i Travnik su na isti način tretirani i vratimo se u Rimski sporazum i tako dalje. Znači, nema potrebe da otvaramo tu priču. Mislim da smo prihvatili mi kao Hrvati da bude Travnik normalan grad. Zašto Bošnjaci ne mogu prihvatiti da Mostar bude normalan grad? To je jedno pitanje. To je pitanje ravnopravnosti. Ono što nam Ustav garantira, pitanje 3 naroda koja su konstitutivna, da imaju jednakopravnost. Mi se moramo boriti za jednakopravnost, jer ako ne bude jednakopravnosti, onda definitivno ova država neće imati perspektivu. Moramo biti svjesni toga i ono što Bošnjaci daju mogućnost Hrvatima, Hrvati sigurno neće braniti Bošnjacima. To moramo vrlo jasno i korektno reći. To je zakon spojenih poslova u Bosni. Ali to su principi. Pazite, svugdje u demokratskom svijetu ti principe vrijede. Ako ste vi ravnopravni, onda nemojte se osjećati neravnopravni. Mi se, nažalost, u Bosni i Hercegovini sada ne osjećamo ravnopravni. Evo da se vratimo sada na vaše prioritete. Obzirom da se nakupilo puno nedovršenog posla, tek treba otvarati nove obaveze. Šta je najvažnije sada učiniti? Imate li ekipu koja će vas pratiti? Šta je, evo recimo u narednih mjesec, do kraja nove godine, šta mislite uraditi? Evo, rekao sam vam prioritet broj 1 da raspišemo natječaj, da ga pripremimo. Znači, sređivanje gradske administracije. Tako je, da pripremamo proračun za narednu godinu, jer to je zakonska obveza. A sljedeća stvar, da izvršimo ocjenjivanje državnih službenika, rekao sam da će biti jako rigorozno. A zašto rigorozno? Zato što ova godina, rekao bi, nerada gradskog vijeća prenijela se i na uposlenike i oni su, rekao bi, ovu godinu prespavali. Zato moraju dobiti negativne ocjene. Moraju se uzbiljiti jer ne može gradonačelnik ništa promijeniti ako neće potaknuti administraciju da radi onako kako treba i kako je to sukladno zakonu. Ja sam jučer to vrlo jasno sa govornice rekao i ova emisija uistinu mi je prigoda da oni to javno i čuju. Vrlo je važno da im pošaljete poruku i svim građanima koji očekuju ozbiljnu, efikasnu, pravovremenu informaciju koja će im pružati usluge, a ne zatvarati vrata pred nosom zato što je recimo kasni plata ili šta znam. Mi smo nametanjem proračuna s moje strane otkočili blokadu štrajka. Mislim da je to jedna od ključnih stvari u ovom trenutku. Znači, grad postaje deblokiran i nastavlja normalno funkcionirati. Sljedeći koraci će biti isto tako da u gospodarskim društvima grada Mostara napravimo totalni red. Gospodarska društva se nisu reorganizirala, imale su već sa Svjetskom bankom razgovore određena, ima 8 godina. Tamo isto ima viška, ima nerada, ima problema i to sve građani plaćaju. Građani neće plaćati onaj nerad nečiji. Imamo situaciju u gradu kad nemamo čist grad, kada imamo začepljene odvodne mrežu, a to debelo plaćamo i svaki mjesec plaćamo. Sa konačnom posljedicom da imamo Neretvu koja više nije za kupanje. Tako je.
Mi ćemo intenzivno raditi i to je obaveza prema Svjetskoj banci koje smo svi uzeli na sebe odmah početkom godine da krećemo sa izgradnjom lijevo-obalnog i desno-obalnog kolektora za pitanje kanalizacije jer mi želimo razvijati grad Mostar kao jednu svjetsku turističku destinaciju. A ako izlijevamo ove fekalije ispod starog mosta i u blizini, onda vi znate šta to ljeti znači. Ne trebamo očekivati onda ni goste. Ne trebamo očekivati i ovo je jedan veliki projekat, ja najavljujem uistinu i velike projekte od povijesnog značaja za grad Mostar. Znači, mi ćemo u narednoj godini uistinu ove projekte sa Svjetskom bankom i u velikoj mjeri čak i da završimo, iako mnogi ne vjeruju. Ukoliko bude suradnja u gradskom vijeću, da se ovo realizira, ovo je već odavno i pripremljeno i utanačeno, ne vidim nikakav problem. Ono što je dalje vrlo bitno, principi na kojima će se sve u gradu organizirati će biti ekonomske naravi, isključivo ekonomske naravi i taj princip mora napraviti situaciju u gradu samoodrživu, prosperitetnu, jer definitivno ne možemo mi dozvoliti da građani naplaćaju smeće, a da misle da će im se to odvoziti. Mi ćemo svesti u one okvire koliko skupimo za zajedničku komunalnu potrošnju, toliko ćemo trošiti, a onda će građani biti svjesni koliko su platili, tako će stanje imati i neće moći optuživati nikoga. Mi smo do sada povlačili sredstva iz proračuna za zajedničku komunalnu potrošnju, što zakonski nije dopušteno, ali mi smo to radili. Međutim, nema potrebe više da to radimo i mi ćemo se uklopiti u zakon, a isto tako i natjerati sve one koji ne plaćaju naći načina da će to platiti. Ja. Kad govorimo o Svjetskoj banci, ona je rekla neće u nedogled čekati Mostar, dogodio se gradonačelnik, harmonizirala se situacija na ovaj ili onaj način, bit će ljutnje i tako dalje, ali odblokirali su se procesi. Šta očekujete od Svjetske banke osim ovog, odnosno bolje pitati kad recimo možemo očekivati ovaj veliki projekat koji se tiče odvoda, kanalizacije, fekalnih voda i ostalog? Kad je to? Što se tiče toga, on je već u tijeku. Reći kako. Javna nabavka za glavni izvedbeni projekat je završena. Glavni izvedbeni projekat čekamo ovih dana i čim se on pojavi, ja vjerujem najkasnije do polovine siječnja mjeseca, da ćemo mi početi pripremati međunarodni natječaj za izvođenje radova. Znači, nakon otprilike, po mojoj procjeni, 2,5 do 3 mjeseca, jer to je procedura neke Svjetske banke, minimalno toliko traje za izbor izvođača i ukoliko ne bude neki veliki žalbi, a pošto projekat prati Svjetska banka, oni odlučuju o izboru izvođača, mi ćemo pokrenuti, vjerujem, tamo negdje koncem 4. mjeseca intenzivne radove na lijevo-obalnom i desno-obalnom kolektoru, jer na gradskom vijeću smo usvojili odluku o izmjeni i dopuni odluke o prostornom planu kojim je reguliran koridor kuda prolazi lijevo-obalni i desno-obalni kolektor. Isto tako moram reći da smo uz pomoć Europske razvojne banke riješili pitanje dodatnih sredstava za naselje Mazoljice, da kažem i dio Šehovine, da se kanalizacijski sustav svede u lijevo-obalni kolektor, isto tako da se nastavi onaj dio koji smo krenuli od Ilića, da se pothum da se do desno-obalnog i na taj način bi već za relativno vrlo kratko vrijeme, ja se nadam za 1,5 dana, imali situaciju da ispod starog mosta ne bi imali fekalije i da bi na taj način Mostar postao još mnogo privlačniji u ljetnim mjesecima. Jedno od prioritetnih pitanja, vjerojatno, koje vam je također na stolu je komunalna higijena. Dakle, mi nemamo grad kako se Mostar dičio u godinama prije rata, dakle, jedan od najljepših, najčistijih. Imamo 2 komunalna preduzeća, pa imamo 3. komunalno preduzeće, ali i dalje funkcioniraju parkovi zasebno, Komos zasebno, neka komunalna fiktivna firma iznad je kao poput nekog kišobrana koji niko ne drži. Kad ćemo mi imati čist, uredan, privlačan grad kakav zaslužuje svaki grad i kakav je na koncu bio? Pa prije svega, evo, ja ću reći, znači ja želim stvarno jedinstven grad Mostar i na tom putu mi smo donijeli odluku za mog mandata da formiramo komunalno poduzeće koje će preuzeti tu ulogu u gradu Mostaru. Ono što gradsko vijeće nije radilo zadnjih godinu dana, sud je završio stečajni postupak već davno u parkovima i grad Mostar sad treba vratiti svoja osnivačka prava na jednoj od narednih sjednica gradskog vijeća da upravlja, jer mi nismo upravljali ovaj cijeli period, upravljao je sud dok se vrši stečaj.
Ne komunalni, Mislim nego parkovima. Parkovi. I sad se stječu uvjeti da uzmemo prvo osnivačka prava na sjednici gradskog vijeća i zatim da nastavimo ovaj proces za koji smo donijeli odluku. Dugo traje gradonačelnički stečaj. Ja vam kažem, ne, stečaj je završen i preuzimanje parkova od strane grada trebalo se desiti u 12. mjesecu prošle godine. Ali to gradsko vijeće mora učiniti, a mi smo danas u 12. mjesecu 2009. Znači i oni tamo čekaju i oni su u jednom bezvlašću, rekao bi isto tako. Međutim, odluke suda su tada donešene i one su postale pravosnažne u 12. mjesecu 2009. Prije nego što ste došli, imali smo nekoliko poziva, namještenici pitaju kada će plate. Pa evo, svi drugi koji također plaće već mogu očekivati sutra. Već sutra? Za jedan mjesec. Za jedan mjesec. Koji je to mjesec? Pa to je 10. mjesec. 10. mjesec plate sutra. Šta će biti sa organizacijama i ustanovama kulture, sporta, dakle sve ovo što je po nekoj logici stvari pikiralo na grad u formi granta ili je bilo već na budžetu uvršteno? Ja danas potpisujem naloge i očekujem da ćemo pustiti istovremeno sve za jedan mjesec onoliko koliko im pripada, tako da mogu očekivati sutra svoj dio koji ih pripada u proračunu grada Mostara. Kanton je odlučio da značajnu uštedu u svom poslovanju dobije na taj način što je isključio medije. Vi u proračunu nemate medije i medijske usluge, projekte. Dok umiru pored nas gase se gotovo pred gašenjem 2 medija sa hrvatskim predznakom. Kakav je stav grada i vaš lični? Moj osobni stav je bio da treba pomoći medijima. Međutim, nažalost, nemamo razumijevanja za takav stav u gradskom vijeću i u narodnom proračunu koji će praktično biti sada nacrt tek pravi. Ovo smo mi u ovoj godini praktično mi vršimo samo podvlačenje crte ono što smo potrošili. Mi jednostavno nemamo novaca ni za to. To sam vrlo jasno rekao na sjednici gradskog vijeća, nego ćemo praviti određene pozajmice sa određenih namjenskih sredstava da bi isplatili ljudima plaću. Isto koji kanton. Kanton je već ušao na taj način, vodite računa, gradonačelniče, govorimo pred javnošću, ušao i u dubiozu od 10,5, a neki tvrde čak 16 miliona maraka posuđujući namjenska sredstva i tvrdeći da će se to vratiti u prvom tromjesečju kako ovako vrlo tvrdoglavo i kako on kaže, to su njegove argumenti, tvrdi Semin Borić, kantonalni ministar. Nisam siguran da ćemo, kad u martu budemo sviđali račune, kako kaže narod, imati vraćena ta sredstva. Dakle, plašite li se dubioza? Ja ne mislim uopće da ćemo mi vratiti za prva 3 mjeseca, to bi bilo neobjektivno reći, ali da ćemo do kraja iduće godine, to sam siguran. Ako govorimo ovo što sam rekao da provodimo reforme, onda te reforme moraju dati ekonomske pokazatelje, jer reforma sama za sebe kao reforma da je nazivate, ona ništa ne znači. Suštinska reforma je kad vi imate ekonomski rezultat iza toga. I evo, ja mislim da smo gledalcima dali dosta informacija, mnogi od njih možda nisu imali priliku čuti, imajući na umu ove turbulencije političke koje su trajale. Ipak, za kraj vas želim vam pružiti priliku da čestitate na dolazeće praznike, Novu godinu i da šta bi bila vaša poruka sugrađanima? Ja koristim priliku da svim katolicima koji slave Božić čestitam riječima čestiti blagoslovljen Božić vama i vašim obiteljima i svako dobro, zdravlje i sreća da vas prate u narodnom periodu, a svim građanima grada Mostara, rekao bi i Bosne i Hercegovine, želim sretnu, uspješnu, zdravu i veselu Novu godinu. Iako će to biti godina, rekao bih, recesije u Bosni i Hercegovini, ne gubimo nadu, gradimo bolju budućnost zajedničkim pomaganjem i imajmo više sluha za sve one koji su u stanju potrebe, jer jednostavno mi smo jedna, rekao bih, država koja treba i onaj drugi humanitarni aspekt da pokaže na djelu. Znam da neki će reći da to nije moguće. Sve je moguće ukoliko ima dobre volje u radu svih parlamenta u Bosni i Hercegovini kao i općinskih vijeća i da svi pokažemo tu solidarnost na djelu kroz svoj rad, a ne deklarativnim izrazima. Želim vjerovati da na ovakav način, kao što sam rekao, ako mi uspijemo u reformi grada Mostara, da će doći i strani investitori, da ćemo pokrenuti investicije, ali investiciju ne možemo dovesti na silu, nikoga mi na silu ne možemo dovesti, nego moramo harmonizirati odnose i napraviti ambijent privlačan.
takav da ljudi kažu ovdje vrijedi doći, ovdje vrijedi ulagati i na taj način pomoći ćemo sami sebi. Ja vjerujem da će građani ovo koji gledaju i slušaju podržati i koristim priliku da ih pozovem da i oni svojim putem i putem svojih prijatelja, vijećnika sugeriraju da određene odluke koje su možda ponekada i teške, da se donesu, one moraju biti hrabre da bi mi imali bolju budućnost. Gospodine Bešiću, hvala za vaše vrijeme koje ste odvojili da gostujete u političkom magazinu Fokus radio televizije Mostar. Želim vam sretnu novu godinu, sve ovo što vas čeka i naravno katolički Božić svim vjernicima, osobito vama. Pa evo ja bih rekao, pošto pravoslavni Božić dolazi posle Nove godine, ne znam da li ću imati priliku ovdje u studiju, želio bi i svim pravoslavcima grada Mostara i Bosne i Hercegovine da čestitam isto tako sretan blagoslovljen Božić. Hvala vam lijepa. Hvala i vama.